Prema raspoloživim informacijama, do sada je stiglo 40-ak DNK nalaza koji se odnose na žrtve ekshumirane iz Tomašice. DNK nalazi koji su pristigli iz laboratorije Međunarodne komisije za nestale osobe, a prema propisanoj proceduri, bit će proslijeđeni nadležnom tužiocu i vještaku sudske medicine. Prema riječima doktora Muje Begića iz Instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine, šefa forenzičkog tima na terenu, potvrđuju se sve ranije pretpostavke istražitelja u vezi sa žrtvama ratnih zločina. Iako se Begić do završetka službene obdukcije ne želi izjašnjavati o okolnostima smrti osoba čija su tijela bila u Tomašici, vjeruje se da je riječ o Bošnjacima i Hrvatima, žrtvama s područja Prijedora, koji su ubijeni tokom kampanje etničkog čišćenja u tom dijelu Bosne i Hercegovine 1992. godine. Očekuje se također službena identifikacija žrtava u narednim sedmicama uz pomoć porodica ubijenih. Na području Bosanske krajine do sada je otkrivena 131 masovna grobnica, od toga samo u Prijedoru i okolini 61 grobnica. Na području Prijedora bilo je 59 logora i drugih objekata za zatočenje. Sasvim je sigurno da je rudnik Tomašica najveća masovna grobnica koja je do sada pronađena, ne samo u zemlji Bosni i Hercegovini, nego i na Balkanu nakon Drugog svjetskog rata, ističe glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Lejla Čengić. Najveća do sada otkrivena masovna grobnica je bila Crni vrh u istočnoj Bosni, u kojoj je pronađeno 629 tijela. Ekshumacijom na lokalitetu Tomašica rukovodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine.